Zdenka, dobro nam došli u rubriku Živo kamenje crkve. Hvaljen Isus i Marija. Hvaljen Isus i Marija, hvala što ste me pozvali. Za početak, kao i uvijek, molimo naše goste da nam se ukratko predstave i da nam kažu kako je krenuo taj hod s Gospodinom. Pa moj hod s Gospodinom je zapravo krenuo od mog rođenja. Mogla bi reći zapravo od začeća, kad me je Gospodin oblikovao i darovao mojim roditeljima. Odrasla sam u Križevcima, u velikoj obitelji, imam još dvije sestre i brata. I naša mama nas je uvijek svake nedjelje vodila na misu. To su bili još i njezini roditelji koji su uvijek bili uz nju. I mi smo svi zajedno, kao jedna velika obitelj, uvijek išli zajedno. Tako da mogu reći da je to stvarno krenulo od moje mladosti i zapravo kroz cijeli moj život me nekako ta Božja ruka vodila na neki način. A na nekim mojim raskršima su uvijek došli neki ljudi ili časne sestre, svećenici koji su me nekako na pravo mjesto, u pravo vrijeme zapravo još više pogurnuli u Božje ruke. A što vas je to ohrabrilo da budete, evo, aktivni kamen, živi kamen crkve, aktivna u župi? Pa prije nekakvih 20 godina sam zapravo imala jednu malo tešku situaciju u svojoj obitelji koja me zapravo na neki način potaknula da vjerojatno trebam još nešto napraviti, možda potražiti više Božje pomoći, Božje milosti. I nekako sam tražila, tad je već bio internet aktualan, blago ili zrno, jer li tamo gdje ti je blago, onda će ti biti i srce. I naišla sam na dopisnu teologiju. I tamo sam upoznala prekrasne ljude, prekrasne profesore koji su me zapravo stvarno više usmjerili na čitanje Božje riječi, na evanđelje, na Sveto pismo, na Bibliju cjelokupnu i nekako su me više potaknuli da bi trebalo zapravo sudjelovati aktivno u svojoj crkvi, u svojoj župi. I sa profesorom Marijom Esertom koji je radio tada susrete, biblijske susrete od pokojnog fra Jerka Fučaka, sam i aktivno sudjelovala u nekim tim susretima tu u našoj okolici. I onda sam vidjela i nekako sam pitala našeg župnika Tomislava da li on misli da bi trebalo to i kod nas u crkvi. I on je rekao, super, može. I tako smo zapravo krenuli. Sad je to prošlo dobrih možda više 10 godina. I nekako se to počelo razvijati na taj način kod nas u crkvi. I zapravo počelo je više malo intenzivnije sve zajedno živjeti. I ja sam počela više živjeti i aktivnije sudjelovati u svemu tome. A nekako i župna zajednica se malo na neki način duhovno počela rasti. Bar se meni čini. Dakle, aktivni ste kao čitačica u crkvi. To je negdje krenulo isto s tom dopisnom teologijom? Pa da. Sve je to zapravo nekako poticaj došao od tamo. Nekako i od profesora fra Marija Cifrka i od profesora Eserta i fra Bonaventure Dude i Darka Teperta. Svi su oni tamo zajedno. I nekako smo više aktivno bili, pa ono, na koji način bi se ja mogla možda profilirati više kao aktivna u crkvi. S obzirom da me uvijek oduševljavala Božja riječ i Biblija, onda smo nekako, ono, ja sam zapravo mislila da je, puno sam se preispitivala, moram priznati da jesam, i razgovarala sa župnikom i onda smo nekako došli da možda treba voditelj liturgijskih čitača, navjestitelja Božje riječi i da bi to bilo dobro zapravo da se osnuje kao jedna skupina unutar naše župne zajednice i tako smo zapravo onda krenuli. To je sad već više od 10 godina i ja sam zapravo voditelj liturgijskih čitača. I nekako jednomjesečno se mi okupljamo, imamo teme koje obrađujemo vezano uz, znači, čitanja koja su ono kroz godine A, B ili C. Imamo jedno 20 aktivnih naših vjernika, laika koji sudjeluju, plus imamo vjeroučitelje koji aktivno sudjeluju isto sa svojim temama ono, i doprinosi cijelom rastu zapravo naše skupine. Možemo reći da je onda taj put, ta dopisna teologija zapravo bila neki okidač ili inicijator susreta s Božjom riječi koju sad imate na župi. Pa ja sam uvijek čitala Božju riječ, a ona mi je zapravo dopisna teologija na neki način potaknula da čitam i na jedan drugačiji malo način, da i produbim to svoje čitanje, jer Božju riječ možete čitati, ono, uzeti ko knjigu, a Božja riječ nije knjiga. Sveto pismo je Bogom nadahnuta knjiga i možete ju pročitati, ali ako je stavite na policu, vi će vas izaziva da ju uzmete nazad i da ponovo tražite nešto u njoj i svaki put ćete zapravo uvijek naći nešto novo što je važno za vas. I zato sam zapravo na taj način preko dopisne teologije upoznala zapravo tu cijelu ljepotu tog našeg pisma i počela sam intenzivno to čitati i proučavati i htjela sam zapravo i da moji župljani, s kojima sam si ja jako dobra i draga,
svi su mi dragi, pogotovo ovi koji su aktivni, da i oni shvate da je to jedna strašna veličina tog pisma koje mi trebamo kao kršćani sigurno upoznati, jer na taj način ćemo sigurno rasti u vjeri. Ako rastemo u vjeri, bit ćemo i bolji kršćani. Mislim, to je nekako povezano jedno s drugim i nekako možda je to bio, možda Božja providnost da mi da taj zadatak. Ne znam koliko sam uspjela i koliko uspijevam, ali nije ni važno. Važno je samo da se krene i da plodovi će sigurno doći nekad. Ne moraju biti u moje vrijeme kad ja želim. Bi bolje da nisu, što smo manji, ponizniji, bit će bolje. Da. Kad već spominjemo taj susret s Božjom riječi, možda da nam kažete kako to izgleda konkretno na župi, kako se sastajete, kako se okupljate? Evo, prije godinu dana smo se počeli okupljati jednom mjesečno na susretu s Božjom riječi, koju vodi časna Gabriela, župnik Tomislav i ja. I okupljaju se ljudi zapravo koji žele saznat malo više o Bibliji, o čitanju, o evanđelju. Znači, čita se evanđelje dana i to na principima lekcije divina, koja je isto fra Tepert jednom prilikom na našem biblijskom susretu bio inicijator i pokazano kako to izgleda. I ja sam se oduševila tim načinom rada za pročitanje Svetog pisma. To je zapravo božansko čitanje na neki način. I važno je ono što je bitno da čovjek kad čita taj dio teksta shvati što taj tekst u tom trenutku znači za njega i da promišlja na taj način i da onda uzme neku riječ ili rečenicu u tom tekstu koji će zapravo ga voditi i dalje kroz sljedećih dana u njegovom životu. Zato je to bitno, taj način, zato jer ima više načina čitanja Biblije. Znači, može se proučavati na različite načine, možemo ići na homilije, slušati nedjeljna čitanja, a ovo je baš onaj trenutak koji je vezan samo za tebe i koji tebi u tom trenutku te nekako Bog nadahnuje i kaže ti to trebaš pročitati, to trebaš dalje raditi. Koliko se onda zapravo vi hranite tom Božjom riječi, osim ovih aktivnosti i obaveza koje imate na župi, ali da li postoje oni neki trenuci da stvarno uzmete tu Božju riječ za sebe, za neki svoj gušt? Da, svakodnevno. Ja sam zapravo ljubitelj Božje riječi, stvarno jesam. I ono ujutro čim ustanem, volim si pročitati evanđelje dana i nekako razmišljanje. I kroz dan ako uspijem isto nekakav tekst ili psalam, uvijek si nešto ponavljam, to mi je više jednostavno nekakva hrana koju mogu da čovjek preživi neke stvari tokom dana na svom poslu, a na večer uvijek otiđem isto sa nekakvom ili knjigom teološkom ili sa nekim isto psalmom pročitanim na spavanje. Tako da mi je to svakodnevna hrana. To je svakodnevna hrana i mimo korizme? Da, i mimo korizme. Onda nam recite još za kraj. A što u korizmi? Evo, kako vi živite korizmu i što biste možda stavili na srce našim gledateljima iz svog nekog iskustva i svoje svjedočanstva? Pa ja bih zapravo nekako, svećenik nam je svima u početku korizme rekao imamo 40 dana za obnovu. Znači, kad je stavio križ na naše čelo, rekao je obratite se, vjerujte evanđelju. I zapravo imamo ti 40 dana hoda da se svaki dan možemo obratiti, iz početka se obratiti, promišljati o svom odnosu s Bogom, promišljati o samim sebi, promišljati o tom gdje griješimo, na koji način griješimo, da li možemo nešto popraviti. I nekako ja uvijek mislim da treba krenuti od malih koraka i da treba male stvari raditi, a Bog će uvijek nadodati na to. To su male stvari. Pozdraviti nekog, odnasmiješiti se nekom, možda nekog s kim niste jako dugo popričali, nazvati ga telefonom, napisati možda neko pismo, otići nekoj staroj baki ili djedu u posjetu. Znači, to su sve male stvari koje možemo sad raditi, ako ih već ne radimo kroz cijelu godinu, pa dajmo si bar te male zadatke da ti to obavimo. Naravno, to je uvijek intenzivna molitva koja bi trebala možda u korizmi, ako ne inače, biti intenzivnija i ako može post. Sad post je možda nekome težak, ali pa probajmo. Mislim, ako se ne proba, nećemo znati. Hvala vam puno, Zdenka.